Dragi učenici, naša prekrasna Mađarska na jugu graniči s Hrvatskom. I Hrvatska je jako lijepa država. Ima ravnice, planine i dugu obalu na Jadranskom moru. Zanimljivo je još i to da su više od 800 godina Mađarska i Hrvatska bile u istom carstvu. Carstvo se zvalo Habsburška monarhija, a potom Austro-Ugarska monarhija. Važno je znati da Hrvatska nikada nije bila Mađarska, nego su kao dvije sestre zajedno bile u toj velikoj monarhiji. Pomagale su jedna drugoj i dijelile istu sudbinu. Kako je to obično među sestrama, ponekad su se i posvađale. Ali Hrvatska i Mađarska su se tijekom tih 800 godina samo jedanput posvađale. Kasnije su vidjele da nisu dobro činile i pomirile su se. Danas su odnosi između Hrvatske i Mađarske prijateljski. Sigurno ste već bili u Hrvatskoj, ljetovali na moru ili posjetili glavni grad ili Plitvička jezera. Mi osmaši želimo vas odvesti na jedno virtualno putovanje kroz Hrvatsku. Dođite s nama! Hrvatska se nalazi u srednjoj Europi. Od 1. svibnja 2013. godine je članica Europske zajednice. Ona je postala 28. članica Europske unije. Meni se čini da Hrvatska izgleda kao banana, zar ne? Zbilja, sad kad kažeš, ovdje gore je drška banane, ovaj dio se zove Slavonija, a tu dolje je vrh banane, ovaj dio se zove Dalmacija. Ovo je Slavonija, ovo je Dalmacija. Simboli Hrvatske republike. Na prvoj je slici grb. Izgleda kao jedan štit. Gore je kruna. Štit se sastoji od 25 crveno-bijelih polja, od toga 13 crvenih. Kruna se sastoji od 5 manjih grbova. Najstariji hrvatski grb je prvi. Grb Dubrovnika je drugi. Grb Dalmacije je treći. Grb Istre je četvrti. Grb Slavonije je peti. Na drugoj je slici hrvatska zastava. Trobojnica, crvena, bijela, plava. Hrvatska je postala samostalnom državom 25. lipnja 1991. godine. Hrvatska se himna zove Lijepa naša domovino. Napisao ju je Anton Mihanović. Uglazbio ju je Josip Runjanin. Himna se izvodi u svečanim i službenim prilikama. Sluša se mirno stojeći. Poslije himne se ne plješće. Republika je Hrvatska obilježena žutom bojom. Tu su njezine susjedne zemlje. Hrvatska graniči s Mađarskom na sjeveru. Mađarska je obilježena plavom bojom. Na istoku graniči sa Srbijom, obilježena je ljubičastom bojom. I sa Bosnom i Hercegovinom, obilježena je zelenom bojom. Na jugoistoku s Crnom Gorom, obilježena je ružičastom bojom. Na sjeverozapadu sa Slovenijom, obilježena je crvenom bojom. Na jugu preko mora s Italijom, obilježena je plavom bojom. Hrvatski se novac zove kuna. Kuna je jedna životinja. U srednjem je vijeku onaj koji je imao puno kuninog krzna bio bogat. Zato je novac simbolično dobio ime kuna. Novac može biti u obliku metalne kovanice, ovdje ih vidimo, i papirnate novčanice, ovdje ih vidimo. Manja od kune je lipa. Lipa je jedno simbolično drvo Hrvata. Simbolizira jedinstvo i slogu. Najbrojniji narod u Hrvatskoj jesu Hrvati. Oni govore hrvatskim jezikom. Većina je Hrvata rimokatoličke vjere. Službeni je jezik hrvatski. Zajedno s Hrvatima žive i nacionalne manjine, Srbi, Bošnjaci,
Talijani, Mađari, Slovenci, Njemci i tako dalje. Broj stanovnika je 4 milijuna. Prema povelji o ljudskim pravima, svaka osoba ima pravo na uporabu svojega jezika i pisma, običaje i vjeru, ali svi moraju poštovati svoju domovinu i živjeti u skladu sa zakonima koji u njoj vrijede. Pismo u Hrvatskoj je latinica. U donjem retku vidimo ćirilicu. Srbi pišu ćirilicom. Na ovoj slici vidimo reljef Hrvatske. Na sjeveru je Panonska Hrvatska. Na sredini je Planinska Hrvatska. Na jugu je Primorska ili Mediteranska Hrvatska. Glavni je grad Hrvatske Zagreb. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Zagreb. Ovdje vidimo grb Zagreba. Budimpešta je 3 puta veći grad od Zagreba. Zagreb ima oko 800.000 stanovnika. Ima 17 okruga. Stari dio grada možemo podijeliti na gornji i donji grad. Budimpešta i Zagreb su vrlo slični. Isti su arhitekti gradili jedan i drugi. A zašto? Zato što su bili 800 godina u istoj državi, u Habsburškoj monarhiji. Na ovoj slici vidimo Gornji grad i Markovu crkvu. Na ovom je trgu i Hrvatski sabor. Tako se zove Hrvatski parlament. Pogledajte ove šarene pločice na krovu. Te su pločice iz pečuha. Napravili su ih u manufakturi Zolni. Na ovoj je slici Zagrebačka katedrala. Prekrasna velika crkva. Prvu je crkvu na ovom mjestu dao izgraditi mađarski kralj Ladislav. Naime, njegova se sestra Lijepa Jelena udala za kralja Zvonimira. U kriptama su sahranjeni mnogi poznati ljudi. Između ostalih Petar Zrinski i Fran Krsto Frankopan. Kako znamo, njih su pogubili nedaleko od Koljnofa, u bečkom Novom Mjestu. Oni su rođaci Ferenca Rakocija i zajedno s njim su sudjelovali u ustanku. Zagreb je kulturni, gospodarski, obrazovni centar Hrvatske. Zagreb, kao i Budimpešta, jako puno može zahvaliti Habsburškoj monarhiji. U tom su razdoblju izgrađene te lijepe zgrade, trgovi, parkovi, škole, muzeji, kazališta, galerije. Uglavnom su se ova dva grada razvijala paralelno. Park Varosliget u Budimpešti, Park Maksimir u Zagrebu, Zoološki vrt u Zagrebu, Zoološki vrt u Budimpešti, žičara u Budimpešti, žičara u Zagrebu i tako dalje. Na slici je muzej Mimara, koji ima jako lijepe i bogate izložbe. Na slici vidimo HNK, odnosno Hrvatsko narodno kazalište. Prekrasna, impozantna zgrada. Ovdje ljubitelji kulture mogu gledati razne komade, komedije i drame. Glume poznati glumci. Mogu gledati i slušati operu, operetu i balet. Ivan Meštrović je jedan jako poznati kipar. On je iz Splita, ali ima galeriju i u Zagrebu. Njegovi su kipovi na mnogim trgovima diljem Hrvatske, pa čak sve do New Yorka. Ovdje vidimo botanički vrt. U Budimpešti je Fivöskert, gdje se odigrava radnja poznatog romana Dječaci iz Pavlove ulice. Inače, taj je roman na popisu lektire u hrvatskim osnovnim školama.
Muzej grada Zagreba također je pun kvalitetnih izložbi. Posjećuju ga oni koji žele saznati više o povijesti Zagreba. Na primjer, prvi pučki ban Ivan Mažuranić se školovao u Sambatelu. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Vukovar. Ovdje vidimo grb Vukovara. Vukovar se nalazi na obali Dunava. Dunav je prirodna granica između Hrvatske i Srbije. U Balkanskom ratu, Hrvati ga zovu Domovinski rat, Srbi su željeli da Vukovar bude njihov. S druge obale Dunava tukli su grad granatama i bombama. Bolnice, kuće, starije, mlađe, djecu, žene. Grad je bio okružen. Nitko nije mogao pobjeći. I mnogi su stradali. Vukovar zaslužno nosi ime grad heroj. Vodotoranj je jedan simbol Vukovara. U blizini je i jedan memorijalni centar. Stoji kao opomena. Ovo se nikada ne bi smjelo ponoviti. Nikada ne budite ravnodušni kad gine civilno stanovništvo. Na ovom je prostoru prije mnogo godina postojala jedna jako razvijena civilizacija. Zvala se vučedolska kultura. Iz te je kulture ostala vučedolska golubica. Ona je, pored vodenog tornja, drugi simbol Vukovara. U Gradskom muzeju možemo saznati puno toga o povijesti Vukovara. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Osijek. Mađarski Esek. Ovdje vidimo grb Osijeka. Osijek je jedan prekrasan grad, vrlo blizu Mađarske. Slavonija je glavna žitnica i poljoprivredno najrazvijeniji dio Hrvatske. Ljudi ovdje slično žive kao u Mađarskoj. Bave se zemljoradnjom, stočarstvom. I možemo reći da se ni u čemu ne razlikuje od naših gradova. Sličan je Baji, Segedinu. Osijek je najveći grad u Slavoniji, četvrti po veličini grad u Hrvatskoj. Ima oko 75.000 stanovnika, kao Šopron i okolna sela. Osijek je grad s najviše zelenila i zelenih površina u Hrvatskoj. Na području grada nalazi se 17 parkova. Glavni trg je centralna točka u Osijeku. Na trgu se nalazi prekrasna katolička katedrala Svetog Petra i Pavla. Njen je toranj visok 90 metara i izgrađen je u prekrasnom neogotičkom stilu. Čula sam da oko Osijeka žive i Mađari. Istina je, ima nekoliko sela gdje i danas žive Mađari. Zabilježen je podatak o oko 16.000 Mađara. To je kao kad broj stanovništva Koljnofa pomnožimo sa 8. Već smo rekli da su Mađarska i Hrvatska dobri susjedi. Hrvati su izgradili jednu modernu školu za Mađare u Osijeku, a Mađari su isto to učinili za Hrvate u Budimpešti. Znamenitosti Osijeka. Tvrđa je povijesna jezgra Osijeka, ostatak nekadašnje osječke tvrđave. Podignule su je austrijske vojne vlasti nakon oslobođenja od Turaka 1687. godine. U tvrđi se nalazi muzej Slavonije, u kojem se čuvaju bogate zbirke predmeta vezanih za povijest Slavonije. Ispred tvrđe teče rijeka Drava. U Baranji se nalazi Kopački rit. U Baranji? Zar to onda nije Mađarska? Ne, i Hrvati imaju Baranju. Park prirode Kopački rit poplavno je područje u Baranji, između rijeke Dunav na istoku i Drave na jugu, blizu mađarske granice. Kopački rit stalno mijenja svoj izgled, ovisno o tome koliko vode u njega dospijeva iz Dunava. U njemu se svake godine gnijezdi oko 140 vrsta ptica.
Pogledajte samo fotografije. Onamo vrijedi otići. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Varaždin, mađarski Varažd. Ovdje vidimo grb Varaždina. Tvrđava je jedna od znamenitosti Varaždina. Danas je u njoj smješten Gradski muzej Varaždin. U špilji Vindija kod Varaždina pronađeni su najbolje sačuvani ostaci neandertalaca na svijetu, stariji oko 30.000 godina. Prema arheološkim nalazima, područje grada bilo je naseljeno još u rimsko doba. Varaždin je jedan lijep barokni gradić. U ovom gradiću živi oko 45.000 stanovnika. Malo je manji od Šoprona. U Varaždinu se svako malo održavaju ulični festivali, vašari. Lika je tamo gdje se spajaju Panonska Hrvatska i Planinska Hrvatska. Život je u Lici težak. Vremenski su uvjeti planinski. Nemaju toliko prostora za zemljogradnju, ali su ovi ljudi izuzetno vrijedni i čvrsti. Bave se i stočarstvom. U ovom je kraju najljepši nacionalni park Hrvatske. Ovaj se nacionalni park zove Plitvička jezera. 16 prekrasnih jezera je povezano jedno s drugim i među njima voda protječe jedinstvenim vodopadima. Ovdje se nalazi jedan vodopad koji se zove vodopad Milke Trnine. Ona je bila jedna prekrasna operna pjevačica. Prema legendi, jedan se vlasnik tvornice čokolade zaljubio u nju i svojoj je najfinijoj čokoladi dao ime Milka. Volite li Milka čokoladu? Obožavamo. Cerovačke se špilje nalaze na južnom dijelu Parka prirode Velebit. Ovdje možemo vidjeti prekrasne sige. I špiljski medvjed živi na ovom prostoru. Turistima je dopušteno vidjeti 700 metara od 7 km podzemnih kanala. Najveći je ikad rođen u svijetu Nikola Tesla. On je rođen u Lici. Po narodnosti je bio Srbin, ali smatrao je da je Hrvatska njegova domovina. Kratko je učio u Budimpešti, ali poslije je otišao u Ameriku. Tamo je otkrio naizmjeničnu struju. Njemu trebamo zahvaliti da danas imamo svjetlost i da nam život olakšavaju električni aparati. Zapamtite ovo ime. Često ne dobije dovoljnu pozornost i priznanje za svoje zasluge. Središnji je dio Hrvatske Planinska Hrvatska. Život je ovdje jako težak. Ima malo zemlje koja se može obrađivati. Klima je planinska. Zima je duga, a ljeto traje kratko. Temperature su niske. Na ovom području živi najmanje ljudi. Nema puno mogućnosti za zapošljavanje, ali zrak je čist, a priroda je prelijepa. Dinara je planina duga 84 km i čini prirodnu granicu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Najviši je vrh visok 1913 metara. Zove se Troglav. Skoro je 2 puta viši od najviše točke Kekeša u Mađarskoj. Velebit je dio Dinarida i odvaja primorski dio Hrvatske od Like. Najviši je vrh oko 1700 metara. Iznad Makarske se proteže Biokovo. Najveći vrh je 1725 metara. Na ovoj je planini nedavno otvoren vidikovac Nebesko šetalište. To je stakleni balkon iznad provalije. Fantastičan je osjećaj prošetati ovim vidikovcem i ujedno je čovjek pun adrenalina. Hrvatska ima 8 nacionalnih parkova i nekoliko parkova prirode.
Na slici vidimo gdje se nalaze nacionalni parkovi. Brijuni su otočje i nacionalni park blizu Pule. Plitvička se jezera, kako smo već rekli, nalaze u Lici i najljepši su nacionalni park. U nizu je poredano 16 jezera. Uokolo su staze na kojima turisti mogu pješice obići ovu prirodnu ljepotu. Na velikim jezerima voze električni brodovi. Nacionalni je park Sjeverni Velebit prekrasan za one koji vole netaknutu prirodu. U ovom parku živi bezbroj endemskih vrsta biljaka. Čovječja ribica koja živi u špiljama može doživjeti i stotu. Nacionalni park Paklenica je jedna ogromna bukova šuma od oko 2000 hektara. Nacionalni park Kornati. Nacionalni je park Krka dobio ime po rijeci Krki. Ova rijeka izvire u podnožju planine Dinara i nakon 75 km se uljeva u Jadransko more, blizu Šibenika. Na rijeci Krki možemo vidjeti 7 slapova. To je jedinstven krški fenomen. Ljeti je najljepše. Hrabri se mogu kupati u kristalnoj čistoj vodi. Nacionalni park Mljet nalazi se kod Dubrovnika. Jedinstveni otok koji u sebi ima 2 jezera. Prije mnogo godina ta su jezera bila slatka, sada su već slana. Oko jezera su prekrasne borove šume. Nacionalni park Risnjak. Divlja se mačka zove hrvatski ris. Na ovim prostorima još žive risovi, vukovi, medvjedi. Jako je lijepa priroda. Tu se nalazi 10. najdublja špilja na svijetu, 1355 metara i zove se Lukina jama. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Pula, mađarski Pola. Ovdje vidimo grb Pule. Pula je najpoznatija po areni. Arena je umanjeni koloseum iz Rima. I ovdje su se nekada odigravale gladijatorske borbe. Danas je centralno mjesto na kojem se održavaju koncerti i festivali. Pula ima oko 56.000 stanovnika. Otprilike je velika kao Šopron. Brijunsko je otočje blizu Pule. Riječ je o nizu lijepih otočića s lijepim čistim morem. Nekadašnji predsjednik Jugoslavije Josip Broz Tito ovdje je sagradio svoju prekrasnu ljetnu rezidenciju. Danas je to turistička destinacija. Jedan lijep i sadržajan izlet ako boravimo u Puli. Ova crvena točka označava gdje se nalazi rijeka, mađarski Fiume. Ovdje vidimo grb rijeke. Rijeka je jedan veliki grad koji je u povijesti 3 puta bio prepušten mađarskim vlastima kao slobodna luka. Mađarska nema more i time je otežana njezina trgovina. U Austro-Ugarskoj monarhiji znatno su bile olakšane trgovina i opskrba sirovinom jer se moglo koristiti rijeku. Kad su dobili grad na korištenje, nije bilo Mađara u gradu, više Talijana i Hrvata. Poslije je ovdje nastala značajna mađarska kolonija. Bivši predsjednik Mađarske, Janoš Kadar, rodio se u Rijeci. Rijeka danas ima oko 108.000 stanovnika. To je otprilike kao 1,5 Šopron danas. Izgled starog grada nosi obilježja Austro-Ugarske monarhije. Praktički imamo osjećaj kao da smo u Budimpešti, samo more i mediteransko bilje čine sve to egzotičnijim. Iznad grada stoji Trstatska tvrđava. Vlasnici su bili Frankopani. Danas su u tvrđavi muzej i kazališna dvorana. Pogled s tvrđave na grad Rijeku je prekrasan. Kao kad Peštu gledaš
s Budimske tvrđave. Pored tvrđave se nalazi jedna hodočasna katolička crkva. U crkvi čuvaju čarobnu sliku Blažene djevice Marije s djetetom. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Zadar, mađarski Zara. Ovdje vidimo grb Zadra. Zadar je uvijek bio u centru zbivanja. Uništen je više puta tijekom povijesti. Za vrijeme Drugog svjetskog rata i u Domovinskom ratu je također puno patio. Inače je jedan prekrasan grad. Poznati redatelj Hitchcock je rekao da je najljepši zalazak sunca na svijetu u Zadru. Zadar ima oko 76.000 stanovnika. Velik je kao Šopron. Zadar je bio nastanjen već za vrijeme Rimskog carstva. U centru se nalaze ostaci iz tog doba. U centru stoji i najstarija crkva Svetog Donata. Crkva je izgrađena u romaničkom stilu. Na rivi se nalaze morske orgulje, jedinstveni instrument. Valovi mora sviraju. Na obali još možemo vidjeti razne krugove koji noću svijetle. Oni daju uvid u veličinu naše galaksije, slikovito pokazuju udaljenost planeta od Sunca. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Šibenik. Ovdje vidimo grb Šibenika. Šibenik je jedan prekrasan gradić. Ako ga gledamo s mora ili s kopna, iznad kuća se izdiže katedrala Svetog Jakova. Ova je crkva sagrađena u 15. stoljeću u renesansnom stilu i nalazi se na popisu svjetske baštine UNESCO-a. Ispred crkve stoji kip Juraja Dalmatinca, rad kipara Ivana Meštrovića. Ovo je remek djelo njegova zasluga. Crkva je iznutra monumentalna. Pored glavnog oltara se nalazi jedna kapelica u obliku djeteline. Sva je čipkasta u kamenu. Onaj koji umije može odsvirati melodiju na stupovima. Turistima je zabranjeno kucanje po stupovima. Ovaj su grad utemeljili hrvatski kraljevi. Povjesničari kažu da su Hrvati, kad su nakon selidbe naroda stigli u ove krajeve, na ovo mjesto prvi put ugledali more. Još je zanimljivo da su građani pored ulaznih vrata imali stupove. Ti su stupovi simbolizirali koliko je imućan vlasnik kuće. Ako su stupovi s jedne i druge strane ulaznih vrata bili visoki i ukrašeni, onda su u toj kući živjeli bogati ljudi. Još je zanimljivo da su hranili pse i mačke lutalice. Čovjek koji je bio zadužen ugasiti lampe na ulicama, ujedno je bio zadužen za hranjenje pasa i mačaka. Šibenčani su shvatili da je manje štakora ako ima puno mačaka i pasa, a znamo da su štakori širili kugu. Zato su ljudi hranili mačke i pse. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Trogir. Ovdje vidimo grb Trogira. Trogir je također lijep dalmatinski gradić. Danas se grad praktički proširio na otok Čiovo s kojim je povezan mostom. U ovom je gradiću rođen kipar mađarskog kralja Matijasa Korvinusa. Zvao se Ivan Duknović. Prije crtića o kralju Matijasu uvijek se pokazuje jedan reljef u profilu o njemu i o njegovoj ženi Beatrix. To je djelo Ivana Duknovića iz Trogira. U blizini Trogira se nalazi tvrđava Klisa, u kojoj je boravio mađarski kralj sa svojom obitelji i cijelim dvorom i vojnicima za vrijeme tatarske najezde. Ovdje vidite sliku mađarskog kralja Bele IV.
i njegove žene Kataline Laskaris. Sveta Margita, po kojoj je nazvan otok u Budimpešti, rodila se ovdje. Hrvati nisu voljeli Belu IV. Jer su za njim došli Tatari i opljačkali, uništili i zapalili ovaj dio Hrvatske. Smatrali su da je Bela IV. Kriv zbog toga. Da on nije zamislio da će tamo pobjeći, ne bi Tatari došli toliko daleko. Bela IV. Je bio veliki vjernik i puno novca je darovao katoličkoj crkvi, ne samo u Trogiru, nego i u Splitu. Na slici vidite crkvu Svetog Dominika. Prekrasna je i unutra čuvaju nekoliko predmeta koje su dobili od mađarskog kralja Bele IV. Zanimljivo je da je kod ulaznih vrata nepoznati kipar dobio zadatak da napravi lavove, ali on nikada nije vidio takve životinje. U to se možemo i sami uvjeriti kada stignemo u Trogir. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Split. Ovdje vidimo grb Splita. Split je najveći grad u Dalmaciji. Splićani imaju svoj stil. Vole lijepu glazbu, vole piti kavu na rivi i strastveni su navijači nogometnog kluba Hajduk. Split ima oko 180.000 stanovnika, znači kao 3 Šoprona. Na slici vidimo kako je mogla izgledati Dioklecijanova palača za vrijeme Rimljana. Dioklecijan je bio jedan car i kad je otišao u mirovinu, vratio se natrag ovdje u Split, jer je bio rodom iz Splita i dao sagraditi ovu prekrasnu palaču. Danas možemo vidjeti samo neke njene dijelove. Peristil je centralni dio palače. Ovdje je Dioklecijan govorio svom narodu. Dioklecijan je bio protiv kršćanstva, a na kraju su i njegova žena i kći prešle na kršćanstvo. Sveti Duje je svetac čuvar Splita. Crkva nosi isto ime. Izgradnju je ove crkve novčano pomagao mađarski kralj Bela IV. Ispred ulaza se nalazi jedan kameni sarkofag. Na njemu ništa ne piše. Tu se nalaze kosti 2 mađarskih princeza. One su bile kćeri Bele IV. I umrle su od neke epidemije. Jedna se zvala Margita. Prema tome, Bela IV. Je imao 2 kćeri koje su nosile ime Margita. Jedna je umrla u Splitu. Druga kći, koja se rodila u Splitu, opet je dobila ime Margita. Split ima jedan poluotok, zove se Marjan. Marjan se uzdiže iznad grada. Prekrasan je pogled s Marjana na grad. Na ovoj slici opet vidimo jedno remek djelo Ivana Meštrovića. To je Grgur Ninski i drži Bibliju u rukama. Ovaj je kip jedan simbol Splita. Turisti i studenti koji su željeli sreću, uhvatili su palac kipa i želja se uglavnom ispunila. Splićani su strastveni navijači nogometnog kluba Hajduk. Za vrijeme utakmice je jedinstvena atmosfera u gradu i na stadionu, naročito kad se igra protiv starog rivala koji se zove Dinamo iz Zagreba. Ova crvena točka označava gdje se nalazi Dubrovnik, mađarski Raguza. Ovdje vidimo grb Dubrovnika. Dubrovnik je najjužniji grad u Hrvatskoj. U srednjem je vijeku Dubrovačka republika bila veliki trgovački centar i veliki rival Venecije. Vidimo najveću tvrđavu Minčetu, odakle se prekrasno vide more i planina Srđ poviš Dubrovnika. Tvrđava Lovrijenac također je na vrhu stijena i vojnici su imali zadatak da iz nje otkriju neprijateljske brodove. Gradske zidine. Tko želi, može obići grad šetnjom po zidinama. Pogled je jedinstven. U Dubrovačkoj je luci u srednjem vijeku pristajalo puno trgovačkih brodova. Danas su ovdje turistički brodovi.
Ljudi su u Dubrovačkoj republici više voljeli mađarske kraljeve jer oni se nisu miješali u njihove poslove, nego venecijanske vladare. Zato su tijekom povijesti više puta prihvatili vlast mađarskih kraljeva, Ludovik Veliki I i Matijas Korvinus. Danas u gradskim samostanima čuvaju relikvi Svetog Stjepana, prvog mađarskog kralja, točnije dio Lubanje i vilicu. A u drugom samostanu desnu ručnu kost Svetog Ladislava, također mađarskog kralja. Ovo je glavni trg. Ovdje je stajao stup sramote. Tko je učinio nešto loše, ovdje je bio vezan i ljudi su ga mogli gađati trulim jabukama i pokvarenim jajima. Hrvatska je u svijetu poznata kao mala zemlja s 1000 otoka. Ima 2 poluotoka, jedan se zove Istra. Ovdje se nalaze Rovinj, Pula, Poreč. Istra je vrlo popularna destinacija za turiste Srednje Europe, jer se brzo stiže do nje, a ima čisto more, bogatu povijest i lijepu prirodu. Drugi se veliki poluotok zove Pelješac. Pelješac je omiljeno mjesto onima koji ne vole gužvu, vole male plaže, male uvalice. Sada upoznajemo nekoliko otoka. Krk je otok koji je, pored prirodne ljepote, značajan u hrvatskoj povijesti. Ovdje su našli Bašćansku ploču, prvi starohrvatski pisani spomenik iz 1100. godine koji je pisan glagoljičnim slovima. Korčula je poznata po tome da se ovdje rodio Marko Polo, veliki putnik, kojem možemo zahvaliti na tjestenini. On je svojim brodom prvi put dovezao tjesteninu s istoka. Pag je poznat po čipki i siru, a mi ga najviše poznajemo jer se ovdje nalazi odmaralište Zavičaj, gdje naši dobri učenici mogu otići u ljetni kamp.